Sergej Jesenin. Proljeće. Kraj bolesti. Tuga u opalu. Snu prvo me liči život moj. Pročitah juče u Kapitalu, pjesnici čine poseban sun. Sad mećavo urlaj kao đavo, lupaj kao utopljenik gnjili. Probudi se s ostriježnjenom glavom, pa drugujem s veselim i čilim. Zašto bi na sude strulih dirnu? Neka nikog mene nije žao, da sam mogao bar bih umro mirno, u mećavi snježnoj bih nestao. Cin, cin, sjenice, dobar dan, ne boj se, ja ti dobro želim, ako ti volja stani na panj, kako već ptičiji zaklon veli. U svemeru zakon kretanja vrijedi, to je odnos čovjeka s čovjekom. Ako s drugim kroj svoj dijeli neko, ima pravo da leži i sjedi. Zdravo da si, klene nevoljniče, duboko mi uvredu oprosti. U ritama drhte tvoje kosti, novo ruho počet će da niče. Bez naloga, april će ti bujni, načiniti šubarče zeleno. Puzevice, tiho će i lijeno, tvoj stas rukom nežno da obujmi. Djevojka će tebe pohoditi, izvor vodom zalićeti nježno, da bi mogao surovog oktobra sa mećavom da se boriš snježno. A noću će mjesec da izroni, njega nije progutalo kuće. On se samo morao da skloni zbog krvave čovječanske tuge. Grudi moje, pjevajte proljeću, stihovima novim opet dišem. Kad san dođe, svađati se neću, s pijetlovima od sad nikad više. Zemlje, zemljo, nisi od metala, metal nema propupelu granu. Dovoljno je naći pravu stranu da razumiješ tajne kapitala.